Koji su učinci multiple skleroze na vid? Postoje različiti učinci multiple skleroze na vid, kao što su dvostruki vid, privremena sljepoća i nevoljni pokreti očiju. U rijetkim slučajevima multiple skleroza može uzrokovati trajnu sljepoću. Multipla skleroza je bolest koja utječe na funkciju mozga i središnjeg živčanog sustava, što čini probleme vida zajedničkom borbom za one koji su pogođeni bolešću. U stvari, problemi s vidom se često povezuju s multiplom sklerozom i često se koriste za dijagnosticiranje pojedinaca. Srećom, većina negativnih učinaka multiple skleroze na vid može se poboljšati liječenjem i terapijom. Jedan od više frustrirajućih, ali vrlo liječivih učinaka multiple skleroze na vid je dvostruka sljepoća. Ljudi doživljavaju dvostruku sljepoću jer se kretanje mišića unutar oka ne usklađuje ispravno. Kao rezultat, vid u jednom ili oba oka postaje zamagljen ili čak udvostručen. Dvostruka vizija je rijetko dugoročno pitanje. Za liječenje Liječnik može propisati nošenje flasera za oči ili poseban par kontaktnih leća ili naočala. Jedan od znakova upozorenja da pojedinac ima multiplu sklerozu je optički neuritis. Optički neuritis nastaje kada se optički živac upali. To može uzrokovati sljepoću u jednom oku ili mutnom vidu. U nekim slučajevima, liječnici mogu preporučiti ubrizgavanje steroida u oči. U drugim slučajevima, stanje se samo poboljšava. Simptomi optičkog neuritisa rijetko su trajni, često traju samo nekoliko tjedana prije nego što se poboljša s liječenjem. Nehotični pokreti očiju još su jedan čest učinak multiple skleroze na vid. Nehotičan pokret očiju često se naziva nistagmus. U blagim slučajevima nistagmus je nešto više od osadnog trzaja u oku. Može se, međutim, manifestirati na ozbiljnije načine, a pokreti su dovoljno jaki da oštete vid. Tretmeni obično uključuju lijekove na recept za liječenje uzroka, problema. Ako je slučaj multiple skleroze dovoljno ozbiljan, može dovesti do privremene sljepoće. Rijetki slučajevi dovode do dužih razdoblja sljepoće. Obično se sljepoća pojavljuje samo na jednom oku, često kao posljedica optičkog neuritisa. Privremena sljepoća za većinu dolazi u kratkim epizodama, obično u trajanju od jednog dana. Ako netko nije diagnosticira multipla skleroza, ali doživljava bilo kakve simptome nepravilnog vida, bilo bi pametno posavjetovati se s liječnikom, učinci multiple skleroze na vid mogu biti neki od najkorisnijih pokazatelja u točnoj diagnozi kao i kod bilo kojeg stanja ranije osobe su u stanju točno pročitati svoje simptome i potražiti liječničku pomoć što je veća vjerojatnost da će liječenje uspješno ublažiti simptome i njihove uzroke